Na neformalnom mjesečnom druženju poduzetnika, ulagača i savjetnika Startup Srijedi predstavljen je fond koji ulaže u tvrtke koje su u ranim fazama razvoja i nedostaje im sredstava za daljnji razvoj. Uz prenošenje iskustava izdvojeni su i ključni elementi za uspjeh na globalnom tehnološkom tržištu. Posljednja Startup Srijeda, neformalno druženje koje ima za cilj pomoći razvoj poduzetništva, predstavila je najveći slovenski investicijski fond koji ulaže u tvrtke koje se tek počinju razvijati. RSG Capital raspolaže s imovinom od 9 milijuna eura, koji je do sada uložio novac u 6 projekata. Investicije RSG Capitala iznose od 500 tisuća do 1,5 milijuna eura i usmjerene su u bio i informatičku tehnologiju. Ne ulažemo u tvrtke koje imaju samo neku uslugu, nego treba imati neki proizvod. Proizvod koji se može onda tu i prodat, i tvrtke, i kao cijela se može prodati nakon, ne znam, 3 do 5 godina. Posao ovakvih fondova je pronalaziti tvrtke koje stvaraju proizvode koji će jednog dana vrijediti puno više. To je veliki izazov, rizik je velik. Brojne investicije takvog tipa propadaju u potpunosti, ali postoje i one koje višestruko vraćaju uloženo. RSG Capital do sada je uložio u jednu hrvatsku tvrtku. 5 minuta od slovenskog je fonda dobila investiciju, a s njom i novog manjinskog partnera u tvrtki. Većina ljudi bi vjerojatno rekla da je loša stvar to što izgubiš dio firme, što meni nije uopće problem, meni je veći nekakav pritisak da moraš nešto napraviti. Jer ti je neko ti dao veliko povjerenje, dao ti puno novaca i investirao u tvoj projekt i zapravo se osjećaš odgovoran da nešto s tim napraviš. Mi uzimo tamo negdje oko 26 do 45% tvrtke. To je naš plan, ali ne želimo nikako da smo onaj većinski vlasnik tvrtke. Ja mislim da smo mi njih našli, to obično tako ide. Puno ljudi traži, moraš ih loviti i skrenuti im pažnju. Ja mislim da ćemo napraviti tu jednu veliku priču. Mislim da u Americi će biti najveće tržište, već postoje najveće tržište za to u Americi. I ja mislim da će biti to jedan dobar primjer tvrtke koja je uspjela iz Hrvatske. U Hrvatskoj startup scena postaje sve življa. Tvrtka 5 minuta pokazala je smjer i drugima koji imaju proizvod s kojim vjeruju kako mogu krenuti na globalno tržište. Ja mislim da će biti toga više i više, jer to je jedini način da će ove zemlje kao Hrvatska, Slovenija biti na nekom, mislim, uspješne, ne znam, u Europi ili i globalno. Meni je drago ako mi možemo nekom pomoć sa iskustvom ili kao primjer još bolje. Čini mi se recimo da se u Sloveniji, u Ljubljani scena drastično promijenila od kad je recimo Zemanta uspjela. Sad oni već imaju 2-3 prilično dobra startupa koja se se probijaju vani. Pa smatram da jesmo spremni, imamo već razvijen biznis plan i biznis modele kojima ćemo nastupiti na globalno tržište. Ono što još ostaje da malo definiramo je zapravo koji bi uvjeti bili za nekog investitora koji bi ušao u firmu. Koliko postotaka, koliki iznosi, kasnije koje su mogućnosti, kasnije investicije i slično. Startup Srijeda završila je predstavljanjem Boundbreakera, još jednog slovenskog projekta koji pomaže regionalnim startupovima. Boundbreakerova želja je stvoriti zajednicu startupova u jugoistočnoj Europi, kojima nude višemjesečne seminare i odlazak u Silicijsku dolinu na predstavljanje potencijalnim investitorima. Pridružite nam se na Facebooku, postanite fan i pogledajte kako teku pripreme za emisiju, koje smo priče pripremili, te priloge iz prošlih emisija. Dovoljno je u tražilicu upisati e-Hrvatska i pronaći stranicu posvećenu emisiji e-Hrvatska. Predlažite nam teme koje vas zanimaju, postanite dio naše emisije i sudjelujte u kreiranju sadržaja.